30 dana sam spavao na podu. Evo što se dogodilo. Znam, zvuči suludo, zvuči glupo. Bio sam druga godina fakulteta i želio sam da probam da vidim što se zapravo može dogoditi tijelu kad spavaš 30 dana na podu. Bila je ta adaptacija, bilo je privikavanje, bilo je boli, bilo je i nelagode jutri kad bi se probudio, jer jednostavno okrenut si na stranu pa ti je malo i prignječenje na zglobove. Pred kraj tog prvog tjedna ulaskom u drugi tjedan tijelo je se počelo adaptirati, počelo je se privikavati i ne bi se više budio na stranu, već bi bio na leđima. Samim tim tijelo je se onda počelo i oporavljati. Ulaskom već u drugi tjedan, budući da sam tada radio stvarno treninge koji su bili i visokog intenziteta i velikog volumena, da li je to placebo, da li je to, kasnije sam pokušao istraživati, pokušao sam naći par znanstvenih radova, da li ima nešto na tu temu, međutim jako slabo ima znanstvenih radova na temu spavanja na podu. Tijelo mi se brže oporavljalo. Upale su mi brže prolazile. Četvrti tjedan spavat na podu ili ćeš spavat na ono što je problem i što me nije zadržalo, naravno suludo je spavati na podu. Higijena najveći problem. Znači ti svaki dan trebaš očistiti pod, usisat pod, jer sve ono što je u zraku na kraju završi dole na podu gdje si. Tako da evo, meni je jedno fino iskustvo i ukoliko želite pokušajte, kažem, kroz prvi tjedan sigurno nećete ništa osjetiti jer se tijelo tek tada adaptira, već drugi, treći tjedan mislim da možete onda očekivati neke promjene. Tako da evo, probajte i javite mi. 30 dana sam spavao na podu. Evo što se dogodilo.